protuzračne obrane grada Zagreba iz 1991. godine i u ime organizatora sve vas ponovno najsrdačnije pozdravljam. Dame i gospodo, himna Republike Hrvatske. Poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja koji su svoje živote položili na oltar domovine u obrani jedine nam Hrvatske. Molimo vas da minutom ponosne tišine odamo dužnu počast. Neka im je vječna hvala i slava. Dajem riječ dopredsjedniku udruge i ratnom dozapovjedniku postrojbe, gospodinu Draganu Tustiću. Poštovani uzvanici, dragi branitelji, prijatelji, u ime udruge veterana dragovoljaca protuzračne obrane Zagreb sve vas najsrdačnije pozdravljam. Zahvaljujem se našim pokroviteljima, potpredsjedniku Vlade i ministru hrvatskih branitelja Tomi Medvedu, predsjedniku Hrvatskog sabora gospodinu Gordanu Jandrokoviću i gradonačelniku grada Zagreba Tomislavu Tomaševiću. Pozdravljam osobnog izaslanika predsjednika Republike, brigadira Sašu Crneca, načelnika odjela za sigurnost letenja u zapovjedništvu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Pozdravljam posebnog savjetnika, potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja, gospodina Antu Zelića. Pozdravljam izaslanicu gradonačelnika grada Zagreba, gospođu Milenu Suknajić, voditeljicu odjela programa udruga u Gradskom uredu za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom. Eto, prošlo je 32 godine od osnutka prve samostalne raketno-topničke postrojbe PZO grada Zagreba, koja je branila i obranila naš Zagreb i njegovo stanovništvo. Svi ovih godina malo se govorilo o protuzračnoj obrani. Među prvima smo stali u obranu našeg neba. Tom prigodom smo i onesposobili neprijateljski zrakoplov prilikom raketiranja Zagreba. Uskoro ćemo to i dokumentirati jer raspolažemo sa dokazima i poljskim zapisom iz kokpita pilota koji je srušen. No da ne duljim, cilj ovog okupljanja je dostojanstveno i kulturološki evocirati sjećanja odavanjem počasti svim poginulim i umrlim pripadnicima postrojbe i ostalim braniteljima te očuvanju tradicije naše postrojbe. Želimo poslati poruku dostojanstva i domoljublja mlađim naraštima, jer branitelji s Dubrave su osim vrhunskim ratnim sposobnostima branili moralnim vrijednostima domovinu u vrijeme agresije. Želimo potaknuti mlade da više promišljaju o nedavnoj povijesti te ulozi stanovnika Dubrave u Domovinskom ratu i unaprijediti i promicati zajedništvo među braniteljima veteranima. Od velikog je značaja imati događaj koji je pozitivan, kulturan, dostojanstven i koji uključuje veliki broj sudionika i izvan braniteljske populacije.
kako bi se istaknulo zajedništvo i poštovanje koje ipak većina još uvijek njeguje i osjeća prema našim braniteljima. Naročito u sredinama iz kojih branitelji jesu ili su sudjelovali u borbenim aktivnostima tokom Domovinskog rata. Osim toga, za branitelje, veterane, to je psihološko osnaživanje i da žive sjećanja na poginule suborce kao temelj očuvanja i vrijednosti Domovinskog rata u stvaranju neovisne i samostalne Republike Hrvatske. Danas je naše oružje istina i ljubav prema našoj domovini. Ljubite je kao što je mi ljubimo, jer na vama je da je čuvate, gradite još boljom i da nas ne zaboravite. Još jednom veliko vam hvala što ste se okupili u ovolikom broju i želim vam ugodnu večer. Evo, hvala lijepo. A sada molim predsjednika udruge gospodina Stjepana Budaka da podijeli odlikovanje i zahvalnice. Protuzračna obrana prva VZO dodjeljuje zlatnu zahvalnicu Gordanu Jandrokoviću, predsjedniku Hrvatskog sabora. Također zlatnu zahvalnicu dodjeljujemo Tomi Medvedu, ministru hrvatskih branitelja. Zlatnu zahvalnicu dodjeljujemo i gradu Zagrebu. Također zlatna zahvalnica ide našim prijateljima i suradnicima, veteranima 145. brigade Dubrava. Također zlatna zahvalnica gospodinu Zvonimiru Dropoliću, našem suradniku i vlasniku. Još jedna zlatna zahvalnica gospodinu Stipi Viliću, našem fotografu i snimatelju. Također zlatna zahvalnica gospodinu Darku Majbrozu, gospodinu koji nam svake godine omogući salu. Hvala. Zatim imamo zahvalnicu gospodinu Siniši Žunecu, koja je danas nastupao. Hvala. Sada ćemo dodijeliti za izuzetan doprinos na očuvanju tradicije prve samostalno raketno-topničke postrojbe VZO grada Zagreba i moralnih vrijednosti Domovinskog rata spomen medalju 13.8.1991. godine. Prvu spomen medalju dodjeljujemo našem prijatelju iz 145. brigade Davoru Srnecu. Spomen medalju 13.8.1991. našem zapovjedniku zastavnog voda Slavku Klišaninu. Spomen medalju 13.8.1991. dodjeljujemo našem dugogodišnjem suradniku, prijatelju i kuharu koji nas svake godine hrani, gospodinu Ivici Pavlišku. Hvala Ivica. Hvala tebi. Spomen medalju 13.8.1991. dodjeljujemo našem prijatelju Željku Gabelici. Još
Još jednu zahvalnicu dodjeljujemo za potporu i sudjelovanje u provedbi obilježavanja 32. obljetnice ustroja i borbene uporabe prve samostalno raketno-topničke postrojbe protuzračne obrane naoružanih odreda Narodne zaštite grada Zagreba, gospodinu Alenu Lokasu. Zatim za izuzetan doprinos na očuvanju tradicije prve samostalno raketno-topničke postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba i moralnih vrijednosti Domovinskog rata odlikujemo spomenicom Sveta Barbara. Predsjednika Stjepana Budaka. Zatim našeg člana Lencu Perišića. I član savjeta udruge. Zatim spomenica Sveta Barbara dopredsjedniku Draganu Tustiću. I posljednja spomenica Sveta Barbara tajniku Damiru Martinku. Molimo našeg gosta Sinišu Žuneca da nam otpeva prigodnu pjesmu. Molimo te, dobri Oče, da istiješ svoj blagoslov na svakoga od nas, na sve članove naših obitelji, da blagosloviš ovu hranu koju ćemo blagovati i da daš svima onima koji nema. To te molim u Kristu, Gospodinu našemu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje,
budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dobar tekst svima.